bili su predani nakon toga u sanitet koji privezu bolnicu u Zagrebu. Radi se o avionu Dosin, znači na avionu za obuku, jedinicu broja 164, koji je bio remontiran 13. 14. I ovaj incident se desio unutar 20 sati nakon 200 sata kojeg je pregleda. Ono što još mogu reći da su ova pilota vrlo iskusni i sa impozantnim naletom. Znači, radi se o pilotu koji ima 1800 sati ukupnog naleta. U ovoj godini preko 70, koji je nastavnik letenja i krovni pilot. A pilot u drugoj kabini ima preko 2000 sati naleta i ove godine 80 sati naleta. Ono što bih ja još dodao, ono što su rekli ministar i načelnik, ja bih se zahvalio i građanima Šetkovića Lačina koji su spremni reći pomoć našim pilotima. Isto tako bih se zahvalio svim svojim kolegama iz Američkog ratnog zrakoplovstva, Mađarskog ratnog zrakoplovstva. Svi migovi, znači ovdje se radi o migu u Gosiju koji je vrlo različitog miga jednosmjera koji su nam sad nadređeni godinu na dvojicu. Međutim, istraga prioriteta treba dati odgovor na pitanje da li je sigurna daljnja eksploatacija i nastavak eksploatacije Gosija. Provjerena njegova ispravnost i imamo li više još ovakvih zrakoplova na kojima je sad moguće izvoditi trenažu i jesu li sigurni? Znači, mi provodimo održavanje u skladu sa programom održavanja koji prolaze iz sustavne kontrole i nadzore. Ovaj avion je zašto kao preko sam sa 200 sati pregleda koji je najkompleksniji pregled koji se radi na tom avionu u skladu s programom da prije 20 sati. Imamo još Gosina s kojim ćemo, kad se uvjerimo da su sigurni, nastaviti. Dajmo ovu. Sve što vam rekao, to je bilo spekulirati. Taj avion ima određeni sustav objektivne kontrole. Ukoliko ga nađemo, ne oštećemo kako ćemo moći izvući iz njega podatke, moći ćemo sa vrlo velikom vjerojatnoćom ustanoviti što je pošlo po zvuku. Jer, rekao sam, znači imamo sumnju na otkaz rada motora, i sad ćemo tim tragom pokušati ustanoviti stvarno što se desilo. Koristit ćemo izjave pilota, izjave svjedoka, ako naćemo taj sustav objektivne kontrole, koristit ćemo podatke iz njega i to ćemo vjerojatno dati vanjskom jednom izvođaču da provjeri te parametre, da ne bi mi kontrolirali sami dokaze. I tu naravno da cijelu tu priču vodi i kriminalistička vojna policija i glavni Ako može još samo informacija, rekli ste dosta šturo i jasno mi ako možete dati informaciju malo podrobniju o zdravstvenom stanju ozlijeđenog pilota, je li on teško ozlijeđen, je li izvan životne opasnosti? Pa evo, ministar i ja smo bili na lučku kad su oni dovezeni helikopterom koji ih je izvukao iz područja gdje su bili pronađeni i ono što vam ja mogu reći da je bio u Gosiljima, ali da me prizvao u sebi i rekao je zapovjedić ja ću mislim da to dovoljno govori o njegovom mentalnom stanju, a i o tome koliko on ima volju i sumnjam da bi on mogao precijeniti svoje ozljede i da tako izgleda. Može samo malo objašnjenje, nisam ne znam gdje shvatati. Nema, ima određenih fizičkih ostataka, dijelova trupa, ali možete zamisliti nešto što ima nekoliko tona, ali je palo na zemlji, pa nije baš palo ostalo. Pa nije eksplodirao pri padu ili se samo zapalio? Ne mogu govoriti, to pitanje nisam bio tamo, jel? Taj avion nosi određenu količinu vlaznog goriva, jel? Nije bio naoružan, ako je to pitanje neko leti naoružan i u ovakvim obukama, jel? Da li se nešto zapalo, pa se ugasio, stvarno ne znam, to dobit ćemo detalje tamo ljudi koji su bili direktno na terenu, jer niko od nas nije bio učinjen tamo, da bi mogli sad vjerodostojno pričati točno gdje su ugresa i kako stanju je ostatak zrakoplova. Kako je sada procedura, ko sve vodi istragu o ovom? I koliko bi ona mogla trajati, ako možete reći? Što se tiče nas, Ministarstva obrane, istragu će voditi glavni vojni zrakoplovni istražitelj u suradnji sa kriminalističkom vojnom policijom. Naravno da ću uspostaviti kontakte i sa državnim voditeljstvom određenim područjima bi se to mora u skladu sa zakonom, koliko će trajati to na stvarno.
Ministre, ako možeš...